predmetu visoke korupcije lišene slobode ministar u Vijeću ministara Bosne i Hercegovine. Postupeći po nalogu tužiteljice tužiteljstva BiH, policijski djelatnici SIPE uz asistenciju MUP-a Republike Srpske proveli su akciju lišenja slobode osumnjičenog Lučić Miloša, aktuelnog ministra u Ministarstvu za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Uporedo sa lišenjem slobode vrše se pretresi uredskih prostorija kao i mjesta boravka osumnjičenog te drugih objekata u cilju pronalaska dokaza o izvršenim kaznenim djelima. Osumnjičen je Lučić pod istragom i tužiteljstva BiH i osumnjičen je za kazneno djelo zlouporabe položaja ili vlasti povezano sa više kaznenih djela kojima je nanesena šteta budžetskim sredstvima Bosne i Hercegovine, a ostvarena je nezakonita imovinska korist za osumnjičenog i njemu bliske i povezane osobe. Osumnjičeni će u zakonskom roku biti predat postupajućoj tužiteljici koja će ispitati osumnjičenog te nakon toga donijeti odluku o daljnjim aktivnostima u predmetu.